Na temelju članka 97 kao i članka 98 Poslovnika o radu Gradskog vijeća predlažem vijećničku inicijativu. Preuzimanje obveze plaćanja javne rasvjete u svim mjestima koja pripadaju gradu Čapljini. Predlažem vijećničku inicijativu pokretanja procedure za smjenu ravnateljice Srednje škole Čapljina. Ukidanje komunalne takse na istaknutu tvrtku za gospodarske subjekte na području grada Čapljine. Uklanjanja dijela objekta sa stepeništa gradske sportske dvorane Čapljina. Poduzimanje hitnih mjera za zaštitu rijeka Trbižet, Krupe, Neretve i Bregave. Obilježavanje godišnjicama svim poginulim braniteljima Domovinskog rata na području grada Čapljine. Inicijativa za organiziranje javne rasprave za izgradnju brze ceste Dračevo-Hrasno, odnosno Cerovica. Povrat i ponovno postavljanje fiksnog radara za mjerenje brzine i obnova pješačkih prelaza u ulici Hrvatskih branitelja. Ukidanje sufinanciranja vodovodne mreže Dubravska Visora kao i mreže Trbižet, Zirović i Prćavci. Izgradnja zatvorenog kanalizacijskog sustava od vojarne Božana Šimovića Čapljina i spajanje sa gradskom kanalizacijom. Da grad Čapljina sukladno zakonu povjeri upravljanje gradskom mrtvačnicom Kristovog uskrsnuća Čapljina javnom komunalnom poduzeću Čapljina, te da se provede hitna revizija dosadašnjeg rada, financijskog poslovanja i zakonitosti upravljanja navedenim objektima. Donošenje odluke o obveznom čišćenju i zaštiti zapuštenih i urušenih objekata na području grada Čapljine. Na osnovu odluke o komunalnom redu, održavanju i izmjenu javne rasvjete dodijeliti javnom komunalnom poduzeću Čapljina. Inicijativa za donošenje odluke o pružanju financijske potpore investitorima na neizgrađenom građevinskom zemljištu u gospodarskoj zoni Zvirovići i turističkoj zoni Žurmanci. Smjena ravnatelja osnovne škole Vladimira Pavlovića Čapljina. Inicijativu za dodjelu javnih priznanja grada Čapljine. Zahtjev za rješenje odvodnje u ulici Badnjaci od magistrale prema crkvi u Čeljevu. Inicijativa za hitno očitovanje i rokove izgradnje dječjeg vrtića i doma za stare i iznemogle u Tasovčićima. Tražimo da gradonačelnica i nadležne gradske službe u roku od 15 dana gradskom vijeću i javnosti dostave pisano izvješće o statusu kredita od 3 milijuna km, datum povlačenja sredstava, iznos do sada plaćenih kamata, razloge zbog kojih kredit nije iskorišten za namjenu zbog koje je odobren. Nadalje, detaljno obrazloženje sudbine 6 milijuna maraka planiranih u proračunu za 2024. godinu. Gdje su ta sredstva trenutno raspoređena, tko je i kada donio odluku o njihovom preusmjeravanju i temeljem koje odluke gradskog vijeća. Nadalje, jasan i obvezujući vremenski plan realizacije projekta, rok za završetak projektne dokumentacije, datum raspisivanja javnog natječaja, početak i završetak radova, još utvrđivanje odgovornosti, imenovanje osoba i službi odgovornih za trogodišnje kašnjenje, procjena financijske štete za grad nastale zbog neaktiviranja projekta.